i gledatelji naše TV, dobro vam večer u još jednom izdanju Zrcala tjedna. I ovoga petka, tri teme, tri gosta, komentatora. S nama je večeras ponovno Vera Soldo, kolegica novinarka. Dobro večer, dobro nam došli. Dobro večer, pozdrav gledateljima. Gospodin Milan Šutalo, glavni urednik Hrvatskog medijskog servisa. Dobro večer, dobro nam došli. Dobro večer, Ivana, i pozdrav vašim gledateljima. I profesor dr. Marko Tokić, profesor na sveučilištu u Mostaru, Filozofskom fakultetu sveučilišta u Mostaru. Dobro večer, dobro nam došli. Dobro večer, pozdrav gledatelji. Evo, bili smo nekako planirali za prvu temu staviti posjet Plenkovića u Bosni i Hercegovini, no zbog aktualnosti tema ipak će to biti uhićenja bivših pripadnika Hrvatskog vijeća obrane u Orašju. Donosimo uvod u ovu temu. 10 bivših pripadnika raznih struktura HVO-a iz Orašja uhićeno je u ponedjeljak. Tužiteljstvo Bosne i Hercegovine tereti ih za počinjenje ratnih zločina nad većim brojem žrtava srpske nacionalnosti s područja Orašja i okolnih mjesta između travnja 1992. i srpnja 1993. godine. Izazvalo je to brojne reakcije u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj. Glavno vijeće Hrvatskog narodnog sabora na čelu s predsjednikom Božom Ljubićem ocijenilo je uhićenja bacanjem klipova u kotač europskih integracija, jer su se ona dogodila svega 2 dana poslije službenog posjeta hrvatskog premijera Andreja Plenkovića u ovoj državi. Ljubić smatra da je to pokušaj ponižavanja vjerskog i moralnog identiteta Hrvata u BiH. Službeni Zagreb za sada je jako oprezan u izjavama. Šef diplomacije Davor Ivo Stier poslao je veleposlanika Delvekije u posjet uhićenjima koji imaju i hrvatsko državljanstvo, ali nije htio opširnije komentirati uhićenja. Bivši hrvatski ministar branitelja Predrag Matić nazvao je uhićenja pljuskom Plenkoviću jer su se ona dogodila prvog radnog dana poslije njegovog posjeta Sarajevu, Kiseljaku i Mostaru. Evo, bilo je tu još dosta reakcija u kojima ćemo večeras. Profesore Tokić, svi su iznenađeni ovime što se dogodilo u Orašju. Nitko ništa nije znao. Vaš komentar. Barem tako kažu da nitko ništa nije znao. Pa dobro, ovo je vjerojatno u konkretnom slučaju i konkretnom uhićenju moguće da nisu znali. Ali ovome što se događa hrvatskim braniteljima u Bosni i Hercegovini vjerojatno također nisu znali jer nisu htjeli znati, odnosno nisu htjeli čuti. Ništa se ovo zapravo nanovo nije dogodilo. Nastavljaju se procesi koji su već jedno 10 godina u tijeku. I one optužnice o udruženom zločinačkom pothvatu, ne samo da su optužnice, nego nažalost postale i pravomoćne presude. Svakodnevno smo imali uhićenja. Vjerojatno sad ovo uhićenje, budući da se radi o 10 ljudi, po zapovjednoj odgovornosti, koliko se da vidjeti iz onoga što se da iščitati. Znači, prvo je general Đuro Matuzović je bio zapovjednik obrane Orašja, jedine enklave koja se uspjela obraniti u srpskoj agresiji na Bosnu i Hercegovinu i Hrvatsku. I ona najveća smetnja takozvanom koridoru. Znači, srpski politički ratni cilj zapravo se sada na neki način, možemo reći, ostvaruje u mir. Ili barem na neki način se odašilje poruka, mislim da je ovo trenutno uhićenje, uistinu poruka gospodinu Plenkoviću koji je prije toga rekao da se zauzima za federalizaciju Bosne i Hercegovine na njeznom euroatlantskom putu, euroatlantske integracije. I budući da je to takozvana federalizacija na čitavom prostoru Bosne i Hercegovine, a mi znamo političke odnose u Bosni i Hercegovini, političke procese koji su odmakli daleko od takve mogućnosti. I ovo je čisto dokaz srpske političke snage i moći u Bosni i Hercegovini, poruka službenom Zagrebu što misli o takvoj izjavi s jedne strane i s druge strane da su procesi otišli toliko daleko da Srbi javno zakazuju za 2018. u svoj referendum o samostaljenju, čak s napomenom, ali ako to ranije ne budu prisiljeni učiniti. Gospodine Šutalo, vaš komentar cijele ove priče. Možda da se osvrnemo i na reakciju glavnog vijeća HNS-a BiH. Oni su također iznenađeni, sustav ne funkcionira. A zapravo, što su svi ti ljudi unutar tog Hrvatskog narodnog sabora radili ovih 20 i nešto godina? Pa evo A bili su u polugama vlasti? Da. I jesu, da, točno, još uvijek. Točno. I evo, neki dan smo imali informaciju o tome kako od 50 i nešto sudaca i tužitelja je svega 5 Hrvata.
Ljudi iz Hrvati koji su koji nas predstavljaju, dakle ljudi koji Hrvate predstavljaju institucijama vlasti, uglavnom su bili na pozicijama ministara pravde i u federaciji i na razini BiH i čudno je da do sada nisu uočavali to i skretali pažnju na to. Dakle, ovdje moramo biti načisto s jednom oko jedne stvari. Mm-hmm. Dakle, mi ne smijemo biti protiv toga, odnosno kogod se zalaže za pravdu, kogod želi da se procesuiraju počinitelji zločina, ne može biti protiv toga da se procesuiraju svi bez obzira na nacionalnost i bez obzira iz koje su vojske. Međutim, ima ovdje puno čudnijih simptomatičnih stvari oko ovog uhićenja. Jedna od tih je da je prema informacijama koje stižu iz hrvatske vlasti, da je tužiteljstvo BiH istraživalo 28 ukupno osoba, među kojima su i Bošnjaci i Hrvati, a da su uhićeni i osumnjičeni za ratne zločine isključivo Hrvati. To je jako čudno. Drugo, ja nemam povjerenja recimo MUP Republike Srpske da je on istraživanju ratnih zločina na području Republike Srpske recimo pristupio na objektivan način i da je pripremio izvješća protiv svih koji su eventualno ili protiv koji postoji osnovna sumnja da su počinili zločine bez obzira na nacionalnost. Dakle, ovdje očito postoji dovoljna indicija i sumnji da su selektivno pripremane istrage s ciljem da se podignu optužnice isključivo protiv Hrvata. Treća stvar koju također treba imati u vidu da su Hrvati gore slično kao u Srednjoj Bosni bili u okruženju, da je na području Posavine živjelo nekih 165.000 Hrvata, od toga da je 120.000 prognano, na stotine ili na tisuće pobijeno, njihovi domovi spaljeni i protiv onih koji su takve zločine počinili prema Hrvatima, ne samo u Posavini, ni u Srednjoj Bosni, ja još nisam vidio ni jednu optužnicu. Istovremeno se podižu optužnice isključivo protiv Hrvata i to je ono što je problematično i što izaziva nepovjerenje prema tužiteljstvu Bosne i Hercegovine jer jednostavno nemaju jedan, ja bih rekao, srazmjeran pristup prema procesuiranju svih ratnih zločina u Bosni i Hercegovini. Dakle, ono što je također problem je što se primjenjuju različiti kriteriji, odnosno različiti zakoni za procesuiranje ratnih zločina. Pa smo vidjeli, dakle, u prošlosti da su pripadnici armije BiH procesuirani prema kaznenom zakonu SFRJ, a pripadnici HVO-a prema kaznenom zakonu Bosne i Hercegovine, koji je puno strožiji. Pa za isto, recimo, dijelo ratnog zločina se dobiju drastično različite kazne. I to je ono što bi se trebalo promijeniti da bi se povratilo povjerenje ljudi prema pravosudnim institucijama u Bosni i Hercegovini, jer inače nije problem samo što ne postoji povjerenje, već je problem što na takav način pravosuđe Bosne i Hercegovine proizvodi nove nepravde. Da, dobro. Možda reakcija u glavnog vijeća HNS-a koje je opet iznenađeno svim i svačim nefunkcioniranjem sustava i tako dalje. Jesu li to izjave koje mi sada sebi u ovom trenutku, dakle, predstavnici Hrvata, možemo dopustiti? Pa, znate šta, i ovo i izjave glavnog vijeća Hrvatskog narodnog sabora, a i ove reakcije iz Hrvatske na neki način, hajde, Ne znam što zapravo, kako da i komentiram, ali ono što je recimo uočljivo je da je Hrvatska prvi put reagira onako kako je trebala reagirati svih proteklih 20 godina. Mm-hmm. Dakle, ovdje su uhićeni ne samo državljani Hrvatske, ne samo Hrvati, već su uhićeni i državljani Republike Hrvatske. Mm-hmm. I uz to, osim što su oni bili časnici Hrvatskog vijeća obrane, oni su i časnici Hrvatske vojske ili pripadnici Hrvatske vojske, bar nekolicina od njih. Dakle, sasvim je prirodno da Republika Hrvatska
reagira kada se uhićuju, kao što je ovaj sada bio slučaj, njezni državljani. Nije, međutim, logično i nije prirodno što ona nije na isti način reagirala u proteklih 20 godina, već jednostavno... Ili osobito nakon prvostupanske presude šestorke u Hagu. Tako je. Šta više, Hrvatska je isprećala hrvatske državljane iz Bosne i Hercegovine u Hag. Mnogi od njih su bili nedužni. Proveli su nekoliko godina u haškom zatvoru. Nakon toga oslobođeni, vratili se svojim domovima i niko im se nije ispričao, ni Republika Hrvatska, niti Haški sud. Dakle, ovo za mene i jeste nekakav normalan i prirodan, tako da kažem, prirodna reakcija. Možda je malo previše medijske prašine dignuto, ali ja bih rekao da Hrvatska i na ovaj način potvrđuje ono što je premijer Plenković rekao i govorio u izbornoj kampanji i nakon formiranja vlasti da će skrb o Hrvatima u Bosni i Hercegovini biti vanjsko-politički prioritet Republike Hrvatske. Možda su ovim želili i dati na praktičan način potvrditi tu odrednicu, odnosno definiciju koju su postavili na početku mandata. Dobro, Vera, nakon što smo čuli sve ove reakcije iz Zagreba, Sarajeva pa i Mostara, kakav je vaš zaključak? Pa, prvenstveno kada govorimo o ratnim zločinima, trebamo se jasno odrediti da je ratnih zločina bilo na sve tri strane i svi ih moramo osuditi i tražiti da se oni procesuiraju. To je pod prvo. Sada u ovom konkretnom slučaju uhićenih i privedenih i pritvorenih, odnosno u Orašju, podsjetila bi na izjavu generala Matuzovića koji je kazao da on neće svoja leđa podmećati ni pod koga i da se sude ratni zločini, da se sudi osobama koje su pričinile ratne zločine. Znači, to je njegova poruka koja možda jasno iščitava da general možda i ima neke informacije o osobama koje su počinile ratne zločine. Konkretno u ovom sada predmetu, koliko ja znam, još uvijek optužnica nije podignuta. Znači, optužnica još nisu podignute. Međutim, pomalo licemjerno mi djeluje ovo svo hrvatovanje čitavo vrijeme gdje svatko želi dio tog kolača i dio medijske pozornosti. Kažu, nismo znali. Lažu. Znali su svi. Ako nisu znali, to je još gore. Znači, nije ih bilo briga. U ovom kontekstu bi možda podsjetila na nedavni slučaj. Vodi se proces protiv Andabaka, gdje je utvrđeno da ga je branio odvjetnik pod suspenzijom. To je pravosudni skandal. Na to nitko nije reagirao. Zašto nije nitko na to reagirao? Međutim, također, drugo je sasvim pitanje, selektivne optužnice. Zašto baš u ovom trenutku? Zašto baš 10 Hrvata, ne i ovih 8 Bošnjaka? To su pitanja koja će naravno treba tražiti odgovor, ali u ovakvom vremenu čisto sumnjam da ćemo ih i dobiti. Da. Zašto su profesor Tokić iz optužnice izbrisani Bošnjaci koji su bili obuhvaćeni tom optužnicom? Oni ne čine zločine. Dobro. Ma ne, zezam se, ajde. Ne bih to htio na takav način komentirati, ali bih napomenuo jednu stvar. Hrvati su bili relativna većina u Bosanskom Brodu, Hrvati su bili relativna većina u Derventi. Oko 250.000 Hrvata je protjerano iz Bosanske Posavine, ne postoji ni jedna optužnica. U Orašju je bila relativna manjina srpskog življa, jer su Hrvati i Bošnjaci bili većina u Orašju. Vjerujem da u ratnim zbivanjima, u ratnim okolnostima moguće da je počinjen neki individualni zločin. Međutim, to ne može biti razlog i opravdanje za ovakav pristup da se zapravo uzima zapovjednik obrane kao da mu se osvećuje zato što je uspio obraniti taj mali dio Bosanske Posavine. Ne može biti opravdanje to što je ovo učinjeno kao politička poruka, upravo protupolitička poruka na političku poruku hrvatskog izaslanstva, hrvatske državne vlasti u Bosni i Hercegovini, koje je ovdje pokušalo, po mom osobnom sudu,
biti korektno prema svim narodima i čak mogu reći osobno da sam ja kao Hrvat nezadovoljan načinom na koji su oni pristupili, da su bili vrlo naivni, radujući se tome da će doći u Bosnu i Hercegovini polučiti vanjsko-politički uspjeh, vjerujući da svi u Bosni i Hercegovini žele ući u zapadne europske integracije. A ja, da su mene pitali, ja bih im puno prije rekao da to nije istina i da u Bosni i Hercegovini euroatlantske integracije žele samo Hrvati. Ne znam da li sva naša politička elita, ali Hrvati zasigurno. I u Bosni i Hercegovini postoje dijelovi drugih naroda koji bi možda htjeli u euroatlantske integracije. Međutim, objektivno govoreći, Srbi, ako bi ikako mogli izabrati između Rusije i Zapada, izabrali bi Rusiju. Međutim, ukoliko će nagrada za prijem Srbije u Europsku zajednicu i Srba kao naroda u Europsku zajednicu biti samostalnost Republike Srpske, možda pod tim uvjetima da bi prihvatili euroatlantske integracije, iako bi ponovno rađe birali Rusiju, Bošnjaci još uvijek kalkuliraju sa puno svojih političkih ideja. Nisu odustali očito od ratnog plana Neretve 93, pa vidimo da su i Mostar i Stolac grad slučaj. Znači, u Bosni i Hercegovini nije tako jasno definirana pozicija kada su u pitanju euroatlantske integracije i nitko ne zna što se zapravo događa na međunarodnom, internacionalnom političkom planu gdje se događaju određena geostrateška preslagivanja. Moramo uzeti u obzir približavanje Rusije i Turske i utjecaj Turske na ovom prostoru. Tako da bilo je to pomalo naivno, neoprezno, vjerojatno s dobrim namjerama, ali kažu i da put u pakao popločan dobrim namjerama. Nažalost, platilo je ovih 10 ljudi. Osobno mi je žao generala Đuru Matuzovića, ratnog heroja, zato što znam da u takvim okolnostima, znači stalne, neprestane agresije, na vrlo malom prostoru braniti se i imati sve pod kontrolom kao da ste, ne znam, zapovjednik NATO snaga u nekom području, to je smiješno. A njegova zapovjedna odgovornost na način na koji mu se želi imputirati ovim procesom. Ne znam tko je pisao optužnicu, ne znam zapravo sve detalje. Ne vjerujem čak ni ovim izjavama koje izlaze u novinama jer slijede jedna za drugom. Pa mi zapravo na neki način i baratamo riječima za koje nismo baš posve sigurni da pripadaju govorniku u ime kojega su napisane. Hrvatska nema, nažalost, nacionalnu strategiju prema Bosni i Hercegovini od smrti pokojnog predsjednika doktora Franje Tuđmana. Da pače, kako je išao proces detuđmanizacije i raskrvaćenja Hrvatske države, Hrvatska je uživala u patnjama Hrvata Bosne i Hercegovine, u eliminaciji njezinih političkih predstavnika, u svemu onome što nam se događalo. Ona je sukrivac za mnoge stvari. Ona je šutjela kada su se donošene presude Maki Radiću. Ona je sudjelovala u krivotvorenju dokaza za presudu Dariju Kordiću i tako dalje i tako dalje. Hrvatska mora preispitati sebe, vlastiti sustav, vidjeti što je tko činio i zbilja uspostaviti Ministarstvo domovinske sigurnosti, preispitati sve te osobe od pravosudnih tijela do ministarstava pravosuđa i policije i vojske, da se vidi ako nisu imali informacije ili ne znaju informacije, zašto ih nemaju. Ako ja kao najobičniji čovjek sa ceste i koji čitam novine mogu doći do indicija, onda mi nije jasno da državna tijela gonjenja nisu u stanju poduzeti ništa već godinama kada je u pitanju nacionalna sigurnost. Ovo je 10 optužnica, pa ima 800 optužnica. HVO je imao ko zna koliko zapovjednika. Hrvatska vojska imala ko zna koliko zapovjednika koji su sudjelovali u operacijama oslobađanja Grahova, Drvara. Ja, od sad nije pa naviše. Da. Znači, vi samo možete uzeti zapovjednu strukturu, a ministar Matić, koji se sad nešto puno galami, je objavio registar branitelja, tako da svi da. Koji žele ući u registar mogu. Nisu morali čak ni ići u Zagreb da pokupe dokumente, recimo, do kojih ja osobno nisam mogao doći.
i do koje, kada sam ih tražio u ime Instituta za društvena istraživanja Sveučilišta u Mostaru, nisam mogao dobiti. Odnosno, kod nas sve ide ovako, je li? Netko može, netko ne može. Nekima se daje, a nekima se ne daje. Eto da. Tako. Je li tužiteljstvo BiH na strani bošnjačke politike u Sarajevu koja evo sad u miru pokušava napraviti ono što nije uspjelo u ratu? Pa to je sad veliko pitanje. Mi možemo špekulirati o svemu, i možemo zaključivati na osnovu nacionalne strukture tužiteljstva gdje dominiraju Bošnjaci, pa onda Srbi i Hrvati su potpuno marginalizirani. Koliko su ti ljudi profesionalni, neovisni, koliko se drže zakona, a koliko su spremni prihvatiti neke političke sugestije ili biti instrument politike određenih političkih elita, to je dakle veliko pitanje. Imamo puno indicija da mnogi tužitelji, ne možemo govoriti općenito o tužiteljstvu, ali imamo indicija. Na kraju krajeva, mnogi tužitelji i suci su došli na te pozicije upravo zahvaljujući tim političkim, ja bih rekao, podobnostima ili nekakvim zaslugama ranijim dok su bili u nekim nižim pravosudnim institucijama na županijskom, odnosno kantonalnom ili općinskoj razini. Jer kako recimo objasniti da je bivši, evo sad već glavni tužitelj, došao na poziciju, na tako visoku poziciju sa mjesta predsjednika prekršajnog suda, jeli, u Sarajevu. Ranije je radio kao sudac prekršajnog suda. Dakle, on nema nikakve reference, predispozicija da bude to. Dakle, i oni se na neki način, mnogi od njih su došli, dakle, zahvaljujući tome što su političari progurali, a onda su oni sad u nekoj poziciji da se moraju oduživati politici. Ono što bih ja htio naglasiti ovdje, dakle, uz sve ovo što smo do sada rekli, da je javnost, pa i onda i mi ovdje sami, zaklinuti za nešto što su temeljne činjenice na osnovu kojeg bi mi mogli onda donositi nekakve zaključke i u ovom slučaju. A to je da mi ne znamo točno zašto su ti protiv njih, dakle, nije podignuta optužnica. Oni su samo osumnjičeni i to stoji za počinjene ratne zločine. Ali mi ne znamo točno zašto ih se tereti i po zapovjednoj i po individualnoj odgovornosti, što je jako važno. Sinović sam slušao branitelja jednog od optuženih i on je rekao da nigdje u tim optužnicama nije individualizirana krivnja. Dakle, i svi su, koliko sam razumio, oni iz zapovjednih struktura, dakle, zapovjednici postrojbi HVO od one najniže razine, satnije pa do general Matuzović je bio zapovjednik zbornog područja Orašje, HVO, koliko se ja sjećam. I to je ono što nam nedostaje. Dakle, koji su to zločini, zašto se njih tereti i postoji li nekakvi dokazi protiv njih. To ćemo vjerojatno, ako budu podignute optužnice, onda ćemo vidjeti to u sudskom procesu kako će on teći. Međutim, imamo mi ove sudske procese koji traju. Kako vjerovati, recimo, je li, u pravično suđenje ako je, recimo, ekspert sudski koji utvrđuje okolnosti... Pripadnik armije BiH. Ne samo pripadnik armije BiH, nego pripadnik obavještajne zajednice iste armije. Znači, vašeg neprijatelja u ratu. To je naprosto nedopustivo. To nisu sudski procesi u kojima vi možete očekivati pravorijek ili pravdu onakvu kakva bi ona trebala biti, jeli? Slijepa i za lijevo i za desno i za ovo i za ono. Mi živimo u zemlji koja je traumatizirana ratom. Ali ja moram poći od toga da na neki način živimo u jednom društveno-povijesnom pokusu koji je meni malo znan da se odvijao bilo gdje na svijetu. Recimo, znam da je Tito kojeg ja proglašavam ili ne proglašavam, nije uopće važno što ja o njemu mislim. Bit je da je na međunarodna povijesna znanost utvrdila da spada među 10 najvećih zločinaca svijeta, a po tvrdnjama Aleksandra Rankovića iz 1951. godine poslije rata su likvidirali takozvanih 570.000 klasnih neprijatelja. Međutim, poslije 60. godine nisu više dizali optužnice.
barem ne za ratne zločine, jel? Vjerujući da tu priču treba ostaviti iza sebe. To je znači nekih 15 godina posle rata. Mi živimo u jednom neprestanom takozvanom bosanskom ekspres loncu, u kojem većina ljudi živi pod neprestanim pritiskom, da li se nalazi na optužnici, ne nalazi se na optužnici. A ako je bio u zapovjednoj strukturi HVO-a, je li mu pametno uopće ostati u Bosni i Hercegovini? Znači, radi se jedan permanentni pritisak prema najmalobrojnijem narodu koji je onako prepolovljen, koji i zbog socijalnih i drugih razloga lagano curi iz Bosne i Hercegovine. Ja sam već rekao, mi nismo više konstitutivni narod, mi smo suvišni narod. I očito nam se to neprestano daje do znanja i traži se svaki novi povod da nam se to dadne do znanja. U međuvremenu, svi šute, svi su kao zabrinuti za nas. Mene je dosta više zabrinutosti i Zagreba i međunarodne zajednice i Amerike, i Rusije i Turske. Ako žele išta poduzeti, mislim da je vrijeme da hrvatski narod izbori svoju političku ravnopravnost i svoja konstitutivna prava, ukoliko nam to ne žele dopustiti, da isto tako da nas javno proglase manjinom, pa bi valjda onda kroz ostvarivanje manjinskih prava mogli imati više suverenih političkih prava nego ih u ovom trenutku imamo. Ovo što se nama radi, to je, ja mislim, takav društveni eksperiment, takvo društveno uvjetovanje, pranje mozga nevjerojatnih razmjera. Mi smo dovedeni u jedno stanje beznađa iz kojeg više ne vidimo izlaza i naša politička elita, onakva kakva jest, će se pobrinuti možda da bude izabrana još na jednim izborima. Viziju i perspektivu naprosto nema, a s obzirom na okolnosti teško je i može imati. I budući da smo institucionalno onesposobljeni, naša konstitutivnost je 2000. godine je javno objavljena da se želi uništiti i taj proces traje već nekih 16 godina i sad smo dovedeni tu gdje jesmo. U tom procesu ne vidim da se stvari zaustavljaju, da pače mislim da je ovo kulminacija. Kamo će taj proces odvesti, ne znam. Da. Ja sam htio, ispričavam se, profesor Tokić me tu prekinuo, htio sam ukazati na još jednu veliku manjkavost pravosudnog sustava, pogotovo ovog na razini BiH koji je kasnije nadograđena, da je to nasilno, ja bih rekao. Dakle, ne postoji jako važna institucija, a to je žalbeno vijeće, odnosno žalbeni sud, odnosno drugostupanjska pravosudna instanca. Jer ako vi imate situaciju da unutar jedne pravosudne institucije kao što je sud BiH postoji prvostupanjsko, odnosno raspravno vijeće i žalbeno vijeće i da jedna te ista osoba, predsjednica suda, određuje članove sudskog vijeća i u raspravnom postupku, dakle prvostupanjskom i u žalbenom postupku, onda tu ne možete govoriti o nekakvoj pravdi. Dakle, to trebaju biti dvije odvojene institucije. Dakle, vi se na neki način žalite istoj instituciji koja vas je eventualno presudila, jel? Ulažete žalbu. To je nešto što, ali evo, očito oko toga se ne može postići politička suglasnost da se reformira pravosuđe u Bosni i Hercegovini. Pa samo kratko bi još, ako govorimo o tužiteljstvu, moramo nešto znati. Glavni tužitelj je suspendiran. To nam dovoljno govori. Znači, tužiteljstvo ima suspendiranog prvog čovjeka. Ali ima VD tužiteljicu. Ima VD, ali kažem samo, zar to nije poruka, prvi čovjek im je suspendiran. Da. Druga poruka možda bi bila našim političarima. Zašto? Gdje su naši generali? Naši generali imaju svoju domovinu u Bosni i Hercegovini, meni se čini. Ja njih ne vidim u Bosni i Hercegovini tako često. Zašto ovdje HVO nema neki svoj generalski zbor, nego oni imaju svoj generalski zbor gore? General Đuro Matuzović je bio u Bosni i Hercegovini i vidimo da nije bio dovoljno oprezan. Da. I ne možete vi sad pozivati generale da budu tu. Tako je. Vi ste mene prekinuli, ja nisam to željela kazati. Ja sam željela kazati gdje su naši generali danas. Danas su naši generali prisiljeni biti izbjeglice iz vlastite domovine.
A zašto? Zato što vjerujem i imam takav dojam da je naša politika, nažalost, stavljala sve pod tepih. I, nažalost, nije dovoljno pozornosti upravo na tu braniteljsku populaciju čitavo vrijeme imala. Međutim, ono što se sad može uraditi u konkretnom ovom slučaju u Orašju je omogućiti tim ljudima svu pravnu pomoć. Uh-huh. I na kraju da bi se utvrdilo zaista jesu li oni počinili ono što im se stavlja na teret ili ne. Odnosno, još i ne znamo što im se stavlja. Neki mediji su objavili već što im se stavlja na teret. Zar nije general Matuzović znao zapravo što mu se sprema? Čini mi se da ja to znao. Ja pretpostavljam da kao i velika većina ljudi je mogao pretpostaviti da se na tom ogromnom spisku kojeg se govori popise, uh-huh, jeli, od nekih 900 ljudi, da je vjerojatno znao da je među tih 900 ljudi njegovo ime. Ali vi nikad ne znate u kojem trenutku. I na koncu konca da je bio čovjek koji se bojao, pa ne bi branio valjda to Orašje. Trebate znati koliki je to prostor. To je prostor uz vodu koji je imao samo skelu preko puta i bio točka koja je bila trn u oku JNA, svih srpskih snaga i tako dalje. Znači da čovjek ima iznimnu hrabrost i nije se bojao i pretpostavljam i da on, poznavajući svoj ratni put, nije se bojao optužnice. Međutim, izgleda da je general bio naivan. Da. Zašto u Bosni i Hercegovini svi zaboravljaju na pretpostavku nevinosti? Takav se dojam stječe. Vidite, po zakonu, dakle, presumpcija nevinosti postoji sve dok vi pravosnažno niste optuženi. Pa Hag je sudjelovao dosta u takvom stajalištu. Mm-hmm. Naši su gore u Hagu već 12 godina, bit će vjerojatno 16 do donošenja presude. A budu oslobođeni, ja se u to duboko nadam, zapravo su 16 godina odležali na robije. Da. Mislim, i bez ikakve prava žalbe, bez ičke. Druga je stvar, ovo je potvrda da se to zapravo negira i drugi problem je što i mediji već... U nas se stalno pokušava reći da mi trebamo dokazati vlastitu nevinost. Da. Ne, valjda bi sud, tužiteljstvo trebali najprije imati indicije, pa osnovanu sumnju, pa dokaze i tako dalje, pa podignuti optužnicu. Da. Nisam uopće siguran ako optužnice toliko široko postavljene da ima išta osim indicije. Da. Čak ni osnovane sumnje. Htio sam reći da je druga stvar što kod nas mediji čim se protiv nekoga pokrene istraga ili podigne optužnica, njega se već naziva ratnim zločincem. Drugi problem o čemu je profesor govorio je ova kvalifikacija koju je tužiteljstvo BiH preuzelo od Haškog suda, dakle da se u optužnice, koja se stavlja u optužnice, da je riječ o pripadnicima udruženog zločinačkog pothvata. Dakle, to jeste problematično i iz kojeg razloga? Zato što vi možete ako tretirate pripadnike HVO-a pod članima udruženog zločinačkog pothvata, onda svakoga možete uhititi i optužiti. Samo zato što je bio pripadnik HVO. Dakle, to je nešto što je nedopustivo i ja ne znam na koji način treba intervenirati, dakle, da se takve kvalifikacije ne mogu održati u optužnicama i da one ne smiju ostajati u optužnicama. Dakle, optužnice trebaju sadržavati individualnu odgovornost u redu i zapovjednu, ali koja mora biti dokazana. Dakle, da je on znao, trebao znati i da je mogao spriječiti neki zločin, odnosno da je kriv zato što nije nešto poduzeo. I mora se individualizirati krivnja. Dakle, moraju postojati dokazi protiv neke osobe da je ta osoba počinila neki zločin. Dakle, ali na ovaj način, dakle, kako se sada radi, svi koji su bili pripadnici HVO-a mogu se naći na sutra sipa da im u 4 ujutro zakuca na vrata i da ih odvede. I zbog toga je razumljiv strah kod ljudi i zbog toga je pogotovo ljudi koji su bili u zapovjednim strukturama, kažem od zapovjednika satnije pa naviše, i nije čudo što puno tih ljudi odlazi u Hrvatsku, što je strašno. Dakle, ljudi koji su branili svoj dom, svoj kraj, na kraju krajeva i ovu zemlju, koji su obranili, sada se moraju skrivati i biti u strahu. Tužiteljstvo se često... Ma na koncu, ako ćemo iskreno, evo, jedna temeljna stvar. Znači, kako je zaustavljen rat u Bosni i Hercegovini?
Pa zaustavljen je zato što je pripadnik Hrvatskog vijeća obrane potegao ručicu u bočicu i nestalo je struje u Banja Luci. I onda je Holbruk rekao, a piše o tome u svojoj knjizi Miloševiću, stigli su pripadnici hrvatskih snaga na bočac. Uzeli su vam hidrocentralu. I ovaj govori, zvao Mladića, govori nije istina. On kaže sad ćemo vam isključiti struju, pa im isključe struju, pa im opet uključe struju, isključe struju. I na koncu ovaj Milošović pristane na Dayton. Znači oni koji su osigurali Dayton, sad bi oni po zapovjednoj odgovornosti trebali odgovarati zato što neko u Republici Srpskoj kaže da je netko, jeli, nadirući s juga prema Mrkonjić gradu i Banja Luci, ovaj napravio ratni zločin. Pa čemu mi pričamo? Pa to je apsolutno izokretanje povijesti. Možda da bi možda još se trebalo dodati u ovoj cijeloj priči, tužiteljstvo se često poziva na tu upravo tezu udruženog zločinačkog pothvata. I oni se pravdaju presudom Haškog tribunala. Međutim, mi u Hagu imamo prvostupanjsku nepravomoćnu presudu. Mm-hmm. I to se ne bi smjelo tako raditi. Znači, ne bi se smjelo pozivati po nepravomoćnoj presudi ovdje na slučajeve u Bosni i Hercegovini. To je još jedna od onih, evo i kolega Šutalo je spomenuo, i po zakonu, da se procesuiraju po zakonu Bosne i Hercegovine, po zakonu SFRJ koji je daleko blaži, a koji je u sudu za ljudska prava zapravo... Te presude su oborene. Tako je, oborene su te presude. Oni to i dalje nastave raditi. Znači, to je veliki uputnik po samim radom tužiteljstva što se tiče toga. Da. Još imamo samo kratko. Evo, mene zanima, poznaje li netko od vas ime Gordane Tadić? Ja sam recimo danas dobila jednu informaciju, odnosno poruku, da se radi o rodici HDZ-ovca Mije Krešića koja je podigla optužnicu protiv generala Jelića i spominje se čak i u kontekstu uhićenja ove desetorice u Orašju. Ja ne poznajem gospođu Tadić. Međutim, evo kad smo već pričali, da, ne vjerujemo, nekim sucima koji su bili u nekim takvim u sustavu armije Bosne i Hercegovine i tako dalje. I sam Mijo Krešić je, moramo se podsjetiti, do 1997. bio pripadnik armije Bosne i Hercegovine, koliko sam ja informirana, i zapravo je dobitnik Zlatnog Ljiljana. Možemo li mu vjerovati kao Hrvatu, kao članu HDZ-a? Ja osobno možda i mogu. Uh-huh. Profesor Tokić? O Gordonu ne znam, ali mislim da to nije toliko važno. Znači, Dobro. Vi kad dođete tamo, ako ste preuzeli nekakvu ulogu, vjerojatno tamo postoji čitava skupina ljudi koja je već ranije pripremala materijale i pretpostavljam da se njezin potpis tu našao. Bih li ga ja stavio? Ako me to pitate, sigurno ne bih. E, to vas pitam, da. Da, vjerojatno, zato vjerojatno i nisam u policiji. Kao VD glavne tužiteljice odobrava, dakle, odnosno potpisuje nalog SIPI za uhićenje određene osobe. Dakle, ona ima tu i, ja bih rekao, ključnu ulogu, glavni tužitelj odobrava. Da. I pokretanje istrage ili obustavu istrage i tako dalje. Prema tome, ali kažem, ne znam gospođu, znam da je bila, da je Živinica, koliko sam upoznat, da je radila u županijskom pravosuđu. Dobro. I ništa više od toga. Prijećemo mi lagano na drugu temu večeras, to je posjet Andreja Plenkovića, premijera Republike Hrvatske, Bosne i Hercegovine. Novi hrvatski premijer Andrej Plenković prvi je međunarodni službeni posjet imao u Bosni i Hercegovini. U Sarajevu, Kiseljaku i Mostaru sastao se najvišim državnim dužnosnicima, vjerskim velikodostojnicima te predstavnicima najznačajnijih hrvatskih institucija. Plenković je tijekom posjeta više puta naglasio da će BiH biti prvi vanjsko-politički prioritet njegove vlade. To podrazumijeva, rekao je, zaštitu jednakopravnosti hrvatskog naroda u slučaju ustavnih promjena u Bosni i Hercegovini te pomoć u procesu pristupanja Europskoj uniji. Kako BiH u prosincu dobiva upitnik Europske komisije koji je preduvjet za dobivanje kandidacijskog statusa, Plenković je naglasio da Hrvatska zbog vlastitog iskustva može mnogo pomoći u tom području i da je spremna uspostaviti partnerski odnos. Član HDZ-a izrazio je nadu u poboljšanje trgovinske razmjene dviju zemalja, jer Hrvatska dugo najznačajniji pojedinačni trgovinski partner Bosne i Hercegovine. Vlade dviju zemalja trebalo bi obnoviti praksu zajedničkih sjednica. Posljednja takva održana je 2010. godine u Splitu, a Plenković je najavio da će iduća biti u Bosni i Hercegovini.
Evo, bio je uvod u našu drugu temu večeras. Vi ste kolege pratili posjet Andreja Plenkovića u Bosni i Hercegovini. Evo, Vera, krenut ćemo sada od vas. Vaš dojam evo ovog posjeta koji je rezultirao evo nečim nepoželjnim, o čemu smo malo prije razgovarali. Na neki način. Pa ne bih mislila da je posjet Andreja Plenkovića rezultirao uhićenjem u Orašju. Ja mislim da to nije rezultat ovog njegovog posjeta. Koliko se mene dojmio, to je vrlo pozitivno odjeknulo u čitavoj Bosni i Hercegovini. Malo mi je paralo uši njegov tiskovna konferencija u Sarajevu, gdje je on u nekoliko navrata morao naglašavati da je on prijatelj, da su oni prijateljski došli. Da je to jedna zemlja prijateljica, susjeda, jedna kao što bi to trebalo biti. Međutim, ono što ja možda vidim u toj posjeti je zapravo da Hrvatska i Plenković imaju neku posebnu ulogu. To mi je dalo naslutiti njegova rečenica da je Europska unija njih zadužila da oni urade ekspertizu u Bosni i Hercegovini. E sad, je li Europska unija imali dovoljno i svojih problema, pa je Hrvatska za takvo nešto sada ima zadatak. Evo, to će se vidjeti. Međutim, ono što možemo kazati je da možemo biti zahvalni za tu njegovu posjetu. Sjetimo se samo što je susjedna Slovenija, mislim što je Slovenija susjednoj Hrvatskoj radila, koje je blokade radila pre njihovom stupanju u Europsku uniju. Ako mi imamo jednu zemlju prijateljicu kao što je Hrvatska, to bi trebali cijeniti. Gospodine Šutalo? Pa evo, ja vidim u ovom ima da premijer Plenković to ni na koji način nije pokazivao, dakle govorio o prijateljskoj Bosni i Hercegovini, partnerskom odnosu. Međutim, ja vidim da Hrvatska sada u ovoj situaciji ima u ruci i mrkvu i batinu i da možda ima puno razloga da pokuša popraviti ono što su prethodne vlade pokvarile. Pogotovo onda kada je na čelu Hrvatske bio Mesić i Račan, kada su žmirili na intervencije visokih predstavnika koje su jačali elemente unitarizacije, a slabili konstitutivnost Hrvata, zahvaljujući čemu smo onda imali majorizaciju u dva navrata. Dakle, imali smo platformu i prethodnu alijansu i dva puta je biran hrvatski član predsjedništva, gospodin Komšić. Dakle, na to su oni sve žmirili. I sada se na neki način pokušava, dakle, popraviti i ono što je propušteno, dakle, u Daytonu, što ne samo da bi bilo dobro za Hrvate u Bosni i Hercegovini, već bi i za Bosnu i Hercegovini bilo dobro, dakle, da je tada Herceg-Bosna ugrađena, dakle, u Daytonsku strukturu. Sad bi imali zadovoljna sva tri naroda, iste pozicije institucionalne i teritorijalne za sva tri naroda i vjerojatno neku stabilniju državu. I meni se čini da tu postoji čitav jedan niz razloga zbog čega Hrvatska i premijer Plenković su konačno odlučili nešto pokušati napraviti. Dakle, jer su sada članica Europske unije i članica NATO-a, pa kao takvi, kao članica Europske unije, imaju mogućnost veta na europskom putu Bosne i Hercegovine. Mogu, dakle, zaustaviti napredovanje Bosne i Hercegovine, kao što je Slovenija zaustavila njihovo. Međutim, premijer Plenković, dakle, nudi Bosni i Hercegovini vlastima u Sarajevu, pružit će vam svu moguću pomoć, stručnu pomoć, dakle, na tom evropskom putu da bi Bosna i Hercegovina dobila kandidatski status. Ne govori izravno, ali neizravno poručuje, ali zauzvrat očekujemo da se osiguraju mehanizmi kroz izmjene izbornog zakona kojima bi se jamčilo da se Hrvatima neće ponavljati ono što im se događalo u prošlosti, da neće biti majorizirani i u izboru člana predsjedništva i u izboru federalne izvršne vlasti i što je također moguće i u izboru vijeća ministara. Dakle, to izravno nije rečeno, ali ko malo bolje može čitati između redova, to je otprilike bila poruka. I ja vjerujem ili možda želim vjerovati da će se Hrvatska tako i ponašati. Ono što traži, dakle, za svoje sunarodnjake i ne samo sunarodnjake, za svoje državljane u Bosni i Hercegovini, nije ništa više od onog što imaju i drugi narodi i nije ništa više od onog što ne piše u Ustavu Bosne i Hercegovine, makar i tom Daytonskom, i nije ništa što je loše ni za druge, ni za samu Bosnu i Hercegovinu. Dakle, nudimo vam pomoć, a tražimo ono
što će biti dobro ne samo za naše sunarodnjake i za državljane, već i za Bosnu i Hercegovinu, da bi ona postigla stabilnost, da bi bila funkcionirajuća država i da bi kao takva mogla ući u Evropsku uniju. Jer neki dan sam razgovarao sa direktorom fundacije Konrada Adenauer, bila je kolegica tu Vera, i ona mi je tada rekao na naš upit, na moj upit u stvari, ima li izgleda, odnosno kakve su reakcije prema njegovim informacijama u Evropskoj uniji na inicijativu gospođe hrvatske predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović i što on misli, može li Evropska unija pokrenuti taj proces pregovora u izmjeni Ustava i izbornog zakona u BiH da bi se postigla ova ravnopravnost Hrvata u BiH. I on mi je tad kazao da je Evropska unija slaba i razjedinjena i da postoje zemlje unutar Evropske unije koje ne žele Bosnu i Hercegovini u svom članstvu, i spomenuo je tada Italiju, Španjolsku i tako dalje. Dakle, s jedne strane mi čujemo deklarativno iz Brisela da oni žele cijeli jugoistok Europe u svom okrilju, ali unutar toga očito postoje različiti interesi i oni su usto zaokupljeni svojim vlastitim problemima, od migrantske krize preko sad ovih problema koje je izazvao Brexit i tako dalje. Neko večer sam slušala doktora Ivo Lučića. On kaže da mu se čini da Andrej Plenković je mišljenja da je veći dio Bosne i Hercegovine za ulazak države u Evropsku uniju. Doktor Lučić kaže da mu se to ne čini, tako da Srbi više naravno naginju. Vi ste o tome malo prije govorili Putinu, Bošnjaci Erdoganu. A zapravo je činjenica da su Hrvati iz Bosne i Hercegovine oni koji imaju putovnicu već u toj Evropskoj uniji. Zašto na toliko u svakom, dakle, i vezano za svaki događaj u posljednje vrijeme u Bosni i Hercegovini govorimo o Evropskoj uniji, u integracijama itd. itd. Gledajte, ja sam već rekao, Plenković je mlad političar. Uh-huh. Mislim da je prilično naivan. Evropska zajednica se pravi kao da ne zna stanje u Bosni i Hercegovini, a znaju bolje od nas. Imaju sve informacije. Na koncu konca oni upravljaju Bosnu i Hercegovinu. Preko visokog predstavnika, razno raznih organizacija. Ne znam koliko para ili pravih organizacija ima koje utječu na sve procese u Bosni i Hercegovini. I oni jako dobro znaju što su činili i što su napravili s Bosnom i Hercegovinom i gdje je Bosna i Hercegovina trenutno. Naši zapadni prijatelji učinili su sve na svoju štetu. E sad, vjerojatno je Plenković kao mladi naivan političar gurnut malo u vatru da on tu štetu popravlja. I ako bude neuspjeh, bit će to neuspjeh njegove vanjsko-političke inicijative. Ja sam već rekao da su procesi u Bosni i Hercegovini otišli mnogo dalje od onoga što Plenković pretpostavlja. Plenković pretpostavlja naprosto da u Bosni i Hercegovini će svi s radošću dočekati što će Hrvatska pomoći na putu euroatlantske integracije i što, evo, na neki način puno tih dječačkih bolesti koje je Hrvatska morala proći, pa i osporavanje od naših zapadnih susjeda Slovenije, Hrvatska to neće raditi, da pa će bit će prva ruka koja će povući Bosnu i Hercegovinu. To u Bosni i Hercegovini naprosto nije priča koju političke elite žele čuti. Srbi naprosto žele sljedeće. Ako ulazimo u Evropsku zajednicu, onda želimo samostalnost. I to je uvjet da Srbija uđe i cijelo vrijeme je ulaznica zapravo Srbije i uvjet Evropskoj zajednici. Ako želite Srbe u Evropskoj zajednici, onda mi želimo da imamo ne samo Republiku Srbije, jer ste nam oduzeli Kosovo, prihvatit ćemo samostalnost Kosova, ali onda želimo po istom načelu samostalnost Republike Srpske. I to je naš uvjet za Evropsku zajednicu. I još se uvijek tu misle hoće li uopće ući u NATO ili neće ući u NATO s obzirom na odnose NATO i Rusije. A da bezuvjetno uđu u NATO, onda se to mora ostvariti 100%. Bošnjaci također imaju svoju priču koja je povezana sa Erdoganom, sa Erdoganovim problemom ili turskim problemom kada je u pitanju Evropska zajednica i, da ne kažem, cijeli sklop problema koji je onda povezan i sa migrantskom krizom, povezan sa
1000 razno raznih utjecaja koji se preko Bošnjaka i kroz Bošnjake u Bosni i Hercegovini ili barem kroz dijelove njihove političke elita mogu ostvarivati. U tom cijelom kolopletu svjetskih silnica na ovom prostoru očekivati radost samo zato što će evo, Bosna i Hercegovina nešto brže ući u euroatlantske integracije je prilično naivno. Znači, ja osobno ne vidim u Bosni i Hercegovini, osim hrvatskog naroda, koji svakako preko hrvatskog državljanstva već i jest, a nažalost i preko svojih radnih mjesta većinom već jest u Europskoj zajednici, ne vidim ove druge da se toliko upinju niti toliko raduju tome. Oni se deklarativno izjašnjavaju jer se boje političkih odgovora Zapada, ali sve dok mogu izvrdavati i dok mogu odigravati ovako status quo, on će rađe imati status quo nego pridruženo članstvo Europskoj uniji. Ja sam već jednom ovdje u emisiji rekao jedini način da Bosna i Hercegovina uđe Europsku uniju, da Europska unija donese odluku da je Bosna i Hercegovina član Europske unije i NATO. Mm-hmm. Kao što su nas učlanili u partnerstvo za mir. I onda tu pacifikaciju nastaviti dalje. Prisiliti druge dvije političke elite da na to pristanu. Drugi način, ja osobno, bit će to mrcvaranje bez kraja i konca. Ispunjavanje uvjeta. Pa oni ne žele ući. Što će ispunjavati uvjete kad ne žele ući? Ali ja malo drugačije na to gledam. Uz uvažavanje svega ovoga što je profesor rekao, odnosno jednu sumnju da oni zapravo istinski ni Srbi ni Bošnjaci ne žele u Europsku uniju. Međutim, kada pogledate izjave bošnjačkih političara, mm-hmm. Oni deklarativno jesu za to i te stvari, odnosno napredak prema europskom putu Bosne i Hercegovine prikazuju kao svoj uspjeh. Samim tim oni su postavili to kao mjerilo svoje uspješnosti prema svojim biračima. Prema tome, ako ne bude tog napretka na Europskoj uniji, njih birači mogu kazniti, reći im na izborima, reći im pa ono što ste vi nama obećali da ćemo dobiti kandidatski status, da ćemo se primaknuti Europskoj uniji. Vi to niste ostvarili. Znaš kad sam ja shvatio šta je politika? To sam već pričao, ne znam sam pričao. Pa znate, da. Ne. Prije sam ja shvatio što je politika. Na nogometnom... ja govorim iz pozicije, recimo, bošnjačkih birača. Na nogometnom igralištu Bagata u Zadru, jedan moj Rode Teklić iz Livna igrao stoperenu ljutu. A Beppo Bajlo, bivši veslač, bio trener Bagata. I kako je Rode bio dobar igrač, ali malo sporiji za brzance, i negdje visoko na centru, pobježe mu jedan i vidi Roda, nema druge. Sasjeća ga isto kao što je Šimun i sasjeka onoga u Beogradu. Više ne znam kako se zvao onaj mali. I Beppo Bajlo galami, dere se na njega. Dolazi vamo. I sad svi govore, vidiš, to je pravi trener. Tako treba. On svoje kritizira kad napravi nešto što ne treba. Ja dolje tako slušam, kad je on prišao out linije, on govori samo tako. Dobro, to politici je javno obraćanje, javna priopćenja i tako dalje su jedna stvar, jedna dimenzija politike. Druga dimenzija politike je ono što ide tajnim kanalom do krajnjih potrošača. Dobro, jasno. Uvijek se mogu i drugi okriviti za taj neuspjeh. Da. Sve to meni jasno, ali evo, onda ako Bošnjaci, recimo njihove političke elite i srpske ne žele u Europsku uniju, onda mi moramo konstatirati razočaravajuće, ali tako onda da Hrvatska neće imati instrument da prisili recimo Bošnjake da napravi te ustupke, odnosno osigura kroz izmjene izbornog zakona ono što je potrebno. A ne Hrvatska, ima Europska zajednica dovoljna poluga u Bosni i Hercegovini. Ali eto, preko Brisela bi to i nije mi jasno što uopće koristi Hrvatsku i što je uopće gurnula Plenkovića u nešto zašto mislim da su znali kako će završiti. Da. Još nam je malo vremena ostalo za našu treću temu. Ide prilog kolege Marka Zeljke. Zategnuti bošnjačko-hrvatski odnosi dodatno su pogoršani prije nekoliko dana u Kraljevoj Sutjesci.
Župni vikar fra Stjepan Duvnjak u Sutješkom vjesniku je napisao kako je oveća skupina nenajavljenih posjetitelja s 12 razvijenih zastava srednjovjekovne dinastije Kotromanovića, zastave s Ljeljanima, prošetala dvorištem Franjevačkog samostana te izazvala zbunjenost i zaprepaštenost kod katolika koji su se okupili na nedjeljnoj misi. Tijekom polusatnog posjeta zastavama su prekrili spomenik Katarini Kosači te joj u krilo položili buket Ljeljana. Posjetitelji su bili članovi organizacije Anti-Dayton koja se predstavlja kao pokret za promoviranje bosanskih vrijednosti te zaštitu tekovina Republike Bosne i Hercegovine i ne priznaje post-Daytonsku BiH. Preko svoje službene stranice pokret koji posljednji rat smatra agresijom Crne Gore, Hrvatske i Srbije na Bosnu i Hercegovinu odbacuje Duvnjakove navode o zastrašivanju te tvrdi kako je samostan ugradio pristup zaštićenim nacionalnim spomenicima. Duvnjak pak podsjeća pokret da je zastava Kotromanića s Ljeljanima u 90-ima postala simbol armije BiH, čiji su pripadnici razorili nekoliko sela na području Kraljeve Sutjeske te protjerali dio hrvatskog stanovništva. Evo, čuli smo ovo od profesora Tokić. Što se dogodilo? To samo potvrđuje ono što sam već rekao. Uh-huh. Znači, ovo je činjenica i ovo su krajnji potrošači. Oni koji su dobili instrukcije. Oni koji sutra će glumiti glad kako bi urušavali federaciju. Ili su prekjučer glumili glad kako bi urušavali federaciju. Politika je složena djelatnost. Unutar nje, rekao sam već, postoje javni i tajni kanali. I bojim se da ovim tajnim kanalima stižu prave poruke, a ovo javnim kanalima je samo za raju. Gospodine Šutalo, kako biste vi ovo karakterizirali? Drska provokacija, bahatost i slanje poruke, vama nema ovdje mjesta, ovo je, ovo je naše. Dakle, to su otvoreno zapravo kazali. Da. Tako je. Dakle, zamislite sad jednu paralelu da napravim usporedbu da ovako jedna grupa dođe sa zastavama Herceg Bosne, upadne u dvorište Begove džamije, ne znam gdje je ovaj, kako bi to bilo doživljeno i tretirano. Dakle, i ovdje ovo jeste srednjovjekovna zastava Kotromanovića, ali je ona u ratu dakle, kompromitirana. Bilo je nešto poslije drugo. Bila je zastava jedne vojske ili vojske jednog naroda koja je činila zločine upravo prema i Hrvatima, katolicima, pa i u Kraljevoj Sutjesci. Ne znam što drugo reći. Mislim, ovo je... ne moramo se zavaravati. Je li, samo na napad ovog Salmira Kaplana ili kako se već zovu u Stocu, vam govori do koje mjere drskost. Znači, napadate državne organe, zauzimajući se za državu i zauzimajući se koju državu. Znači, državu u kojoj ste vi njezini vlasnici, koji su drugi nepotrebni. Već sam rekao, znači hrvatski narod, oni drže suvišni narodom. Da pače agresorom na vlastitu zemlju. Da imalo znaju povijest kako bi je trebali znati ili mogli bi znati o jednom narodu koji ovdje živi tisućama godina, a mogli bi znati i o tome da se jedna nacija počela konstituirati negdje 67. godine. Tako da ne osporavam pravo i da pače, drago mi je da se formirali kao nacija i neka se zauzimaju za svoja prava, ali neka poštuju druge i neka vole Bosnu i Hercegovinu, ali neka dopuste i drugima da vole Bosnu i Hercegovinu i više nego oni jer su i prije njih se formirali kao nacija, a kao narod smo živjeli skupa s njima mnogo, mnogo ranije nego su se nacije počele formirati. Vera. Koji je bio povod ovog posjeta, ovakvog malo nezgodnog posjeta? Znači, ovo nije konkretno bila zastava Armije Bosne i Hercegovine, jer zastava Armije Bosne i Hercegovine ima one zlatne mačeve i gore je natpis. Ovo je točno baš grb dinastije Kotromanić. I da nije bio ovog prokletog rata, to bi sasvim... dobro bilo da se kraljica Katarina obavije tom zastavom. Dobro, ali je bilo rata. Naravno, bilo je rata. Međutim, sasvim drugo pitanje je otkud to ime pokret Anti-Dayton, koliko se sjećam. Anti-Dayton pokret. Malo je to isto tako nezgodno. Ali to zastrašivanje, ja ne prihvaćam biti zastrašena ni od koga kao Hrvatica. A trebamo znati, sviđalo se to nekome ili ne, da ovdje narodi u Bosni i Hercegovini dijele zajedničku povijest. I mi tu povijest ne možemo podijeliti. Znači, mi je dijelimo, mi smo je, naši pradjedovi su je zajedno
proživjeli, a sada tko se kako i na koji način traži. Samo ispravka. To je sasvim mi dijelimo drugi, prošlost, ali ne dijelimo neki povijest. Drugi, mi imamo drugi posao različite povijesti. Ali vidite, ovdje je problematično. Jer povijest je smisao prošlosti. I mi imamo posve tri različite povijesti, ali dijelimo zajedničku prošlost. Da, to sam upravo kazala. Mi dijelimo zajedničku povijest. Da, ali ovdje kad prošlost, nekome dolazite u kući, ovo je samostan u Kraljevoj Sutisci je kuća tamošnjih fratara. Je li, i nenajavljeno, onda morate se najaviti, morate upitati možete li doći i tako dalje. I mislim da ne bi bilo nikakvih problema da se oni najavili, da su fratre gvardijana tamošnjeg da su upitali mogu li oni doći, porazgovarati, posjetiti, obići. Ja sam stvarno, niko zapravo nije znao da njihov dolazak. Ovo je svoje vrsto nasilje, dakle, oni su došli nametati sa zastavama, sa ljiljama, došli su nametati svoje viđenje Bosne i Hercegovine. Počinje simbolima, završava puno ružno. Pitanje je zapravo zašto anti-Dayton? Mi znamo što je Daytonski sporazum, mirovni sporazum, a ovdje kažemo anti-Dayton. Znači, koji je povod bio i zašto baš sad i zašto baš ovako? Dobro, oni se tako nazivaju, oni se zalažu za rušenje Daytonskog sporazuma i za Republiku Bosnu i Hercegovinu kakva je bila prije rata, pa je nakon toga došlo do rata, jer dva naroda su htjela izaći iz te krnje Jugoslavije. Jedan, onaj treći je preglasan, on je opet prirodno, to je prirodno htio ostati u toj Srboslaviji, jer to je dovelo do rata i oni bi sad htjeli da se vratimo tamo. I ona predratna je bila definirana kao i srpska, i hrvatska, i muslimanska. Ni srpska, ni hrvatska, ni muslimanska. Ali očito se oni ne slažu ni s tom definicijom. Ne. I ne bih to gledao benigno, to je vrlo zločinno. Hvala lijepa. Da, evo, došli smo do kraja emisije. Hvala lijepa na dolasku. Želim vam ugodnu večer i ugodan vikend. Vama, dragi gledatelji, također u Zrcalu tjedna. Ponovno smo za 7 dana.